socijalna nemire, što kažete na ove ultimatume sindikata koji traže da u javnim službama se isplate veće plaće za 10% ili za 20%? Dakle, moramo biti svjesni jedne činjenice. Dakle, kolega Troskot je govorio o konkretnom iznosu kojeg gubimo godišnje na korupciji. To je izračun Europskog parlamenta, konzervativne procjene, a ja mislim da se radi o puno većem iznosu, jer mi ne možemo znati gdje sve curi novac. Sav taj novac se mogao preusmjeriti, mogao je ostati u konačnici našim poduzetnicima, našim obrtnicima, mogao se preusmjeriti našim umirovljenicima, našim građanima, našim radnicima. I kolega Raspudić je rekao, adresa se zna, trg žrtava fašizma. Hvala svima.